Kada gledamo budžete za ESF projekte, oni su nešto sofisticiraniji. Sve grupe aktivnosti podijeljene su u elemente projekta, a prema elementima projekta se radi i budžet projekta. Svi ESF projekti imaju dva zadana elementa. To su PM, upravljanje projektom i administracija, TV, vidljivost i promidžba. Svi ostali elementi projekta su proizvoljni, sastoje se od konkretnih aktivnosti koje smo planirali baš za ovaj projekt i zovu se onako kako ih mi nazovemo, a to su opisno element 1 edukacija, element 2 istraživanje te element 3 razmjena znanja. Evo primjera budžeta za ESF projekt. U analizi troškova bitni su nam broj elementa projekta i broj stavke troška, gdje je ovo broj 1 za element 1 edukacija, odnosno budžetna linija 1.1 za plaću voditeljice projekta. Broj jedinica nam je u budžetnoj liniji 1.1 5.4. Zašto? Zato što 30% punog radnog vremena tokom 18 mjeseci znači 0.3 puta 18, što je 5.4 jedinica mjeseca. Ukupni trošak plaće je 12.000, što znači da je ukupni iznos tražen po ovom projektu umnožak broja jedinica i iznosa. Označavamo da su to izravni troškovi osoblja, to će nam biti važno kasnije. Budžetiramo honorare za edukaciju i radionice vanjskih stručnjaka. Njih će biti 8, plaćat ćemo ih po ugovorima po 4.000 kuna, ukupno 32.000 kuna. Imamo dvodnevnu edukaciju za menadžment volontera, za koju zovemo vanjske stručnjake i to plaćamo po računu. Budžetiramo materijale potrebne za radionice. Ovdje su navedeni papir, kolaž, škare, ljepilo, bilježnice, fascikli, no to mogu biti bilo koji materijali, može biti tekstil, ovisno o aktivnostima na projektu i radionicama koje ćemo raditi. Budžetiramo osvježenje za 20 dana, jer 20 dana ćemo imati aktivnosti na kojima mora po indikatoru sudjelovati 10 osoba i trošit ćemo 10 kuna po osobi po danu. Sada gledamo malo obrnuto, znači ukupno nam treba 2000 kuna za osvježenje. Kako ne želimo 10 puta ići u dućan, razlomit ćemo to na 4 računa, odnosno u nabavku kroz 24 mjeseca projekta ići samo 4 puta i potrošiti svaki put oko 500 kuna. Za projekt nam trebaju dva laptopa, treba nam projektor za potrebe edukacije s volonterima. Trebaju nam ulaznice za kulturna događanja u sklopu edukacije. 50 osoba prema indikatoru odlazi na ukupno 5 različitih događanja. Na jednom događanju će ih biti 13, na drugom 7. U svakom slučaju kupujemo ukupno 50 ulaznica po otprilike 70 kuna. Jer opet, neke ulaznice košta 45 kuna, neke možda 150. Ovo je ukupan iznos koji je potreban da se provede cijeli element 1. Evo nas već na elementu 2 na istraživanju. Tu nam opet radi voditeljica projekta i to samo na 6 mjeseci, jer toliko će istraživanje trajati sa pripremama. Tu su troškovi za honorar voditeljice istraživanja, koji ćemo platiti po ugovoru. Tu je i asistentica voditeljice istraživanja. Obje su vanjske stručnjakinje. To istraživanje želimo objaviti, znači radimo publikaciju istraživanja na 60 stranica. Trebaju nam dizajn i prijelom za tisak. Dalje trebamo misliti na troškove tiska. To istraživanje želimo negdje predstaviti. Moramo misliti na najam dvorane za preskonferenciju i predstavljanje istraživanja. Također, budžetiramo i osvježenje za novinare i posjetitelje predstavljanja istraživanja. Evo nas na elementu 3, razmjeni znanja. Opet krećemo od plaća zaposlenika, zatim honorari vanjskih stručnjaka. Tu uključujemo još 10 predstavnika drugih organizacija civilnog društva i javnih ustanova koji će dobiti honorar za sudjelovanje. Imamo najam dvorane za četverodnevnu razmjenu znanja, zatim imamo ručak i osvježenje tijekom razmjena znanja. Od ovih 10 ljudi već sada znamo da će ih četvero doputovati iz drugih gradova. To su osoba iz Rijeke za koju nam treba povratna autobusna karta od 125 kuna. To je jedna osoba iz Čakovca koja će doputovati vlakom. A to su i dvije osobe iz Zadra koji putuju osobnim automobilom koje koriste u poslovne svrhe, gdje će dva puta platiti cestarinu te prijeći 284 km. Smijemo im dati do 2 kune po kilometru za gorivo i troškove amortizacije vozila, mi smo se odlučili za 1,5 kune. Evo nas na propisanim elementima, o kojima smo na početku pričali, to su V, promidžba i vidljivost, te PM, upravljanje projektom i administracija. Voditeljica projekta će se promidžbom i vidljivošću ovog projekta baviti tek 10% punog radnog vremena tokom 10 mjeseci.
Njena asistentica na projektu će nešto više vremena posvetiti vidljivosti. Opet ovdje nam je potrebna dizajnerica vizualnog identiteta, tiskat ćemo promotivne materijale koje ona dizajnirala, moramo kupiti promotivne USB stikove, želimo imati radio jingle, opet si naznačujemo izravne troškove osoblja. Što se tiče upravljanja projektom i administracije, voditeljica projekta se uvijek bavi upravljanjem projektom. Znači ona kroz svih 24 mjeseca projekta 20% punog radnog vremena radi na elementu P. Neizravni troškovi na SF projektima predstavljaju 15% iznosa ukupnih izravnih troškova osoblja. Zato smo cijelo vrijeme pratili sve izravne troškove osoblja da bismo sada mogli izračunati 15% od tog ukupnog iznosa, koji je na ovom projektu konkretno 78 tisuća kuna. Čestitam, mislim da smo napravili jedan solidan budžet za SF projekt od 24 mjeseca.